Where are your folks? Mrtvi. Gledao sam kako umiru. Mama, tata, doma sam. Stavio sam plahtu, oni spavaju. Vesec je dolje u hodniku s lijeve strane. Kako se kaže na ruskom. Ups, trebalo je predvidjeti da bi netko mogao pobjeći iz ventilacijskog otvora koristeći odbačena ogledala kao stepenice. Zdravo, ve. Svejedno, shvatila si. Uzi, stvarno bi stala na stranu dronova za ubojstva? Nisam jedina koja je zbog njih izgubila obitelj. Slatko. Ali ne trebam pomoć. Baš na vrijeme za večeru. Ispričavam se. Ako nađem šta tražim, ja ću ti isto pomoći. Žao mi je. Čak i ne znaš šta to radi. Tako si sitna. Just leave us alone. Odgojio si dobru kćer, gospodine Dorman. Despite me, maybe. Može, dobro. Evo vam ključ. Povedi me sa sobom. To je dogovor.